James Allen, 3. siječnja. Sve dok su u čovjeku njegovi animalni uvjeti slatki, on je zadovoljan svojim stanjem i ne može imati težnju. No, kad mu njegovi uvjeti postanu gorki, tad u svoje žalosti počne razmišljati o plemenitijim stvarima. Kad nam je uskraćena zemaljska radost, tad težimo onoj nebeskoj. Kad nam nečistoća počne zadavati patnju, okrećemo se čistoći. Uistinu, težnja se poput feniksa uzdiže iz pepela pokajanja, a na njezinim snažnim krilima možemo dosegnuti i najviša nebesa. Čovjek koji teži stupio je na put koji vodi prema miru. Ako s njega ne skreće i ne odustaje, zasigurno stiže na taj cilj. Ako svoj neprestano krijepi pogledom na svoju nebesku viziju, doseže nebesko stanje. Ono što možemo zamisliti, možemo i postići. Život je ono što od njega napravimo vlastitim mislima i djelima.